30 je godina prošlo od stradanja branitelja u Tenji. Hrvatske redarstvenike tog su dana iz zasjeda ubili pobunjeni Srbi i snage JNA. Tragičnog događaja prisjetili su se okupljeni kod spomen obilježja hrabrim braniteljima. Snage JNA su se umješale u trenutku kad se nije moglo očekivati da će to biti na takav način i doveli su u opasnosti pogibelj jedan dio ljudi. Jedan dio ljudi ovdje je ostao opkoljen i tu su zapravo na licu mjesta i poginuli. Neki su oslobođeni u svemu tome od strane snaga JNA. Dakle, još se nije znalo šta će biti. Branitelji Tenje u tom su trenutku krenuli u pomoć, no bilo je prekasno. Nismo mi imali nekakva sredstva veze, komunikacije, nego kad smo došli kod neke kuće, ušli smo u kuću, telefon i nazovemo da idemo gdje smo, šta smo, onda su nam rekli za njih, pa mi smo rekli pa evo idemo mi malo im pomoć. Kad smo mi stigli, oni su nažalost su tu bili okruženi i stradali su. Toliko sjećanja, toliko toga. I onda čovjek sad kad je malo stariji, malo zreliji, onda vidi da je to mladost. Da je to ta mladost koja se nije bojala ničeg. Jer je branila svoj dom, kazao je Golek, i jer je silno željela slobodnu Hrvatsku. Vijence su kod spomen obilježja u Antunovačkoj ulici položili i svijeće zapalili Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Tenje, HVIDRA Orahovice i mjesni odbor Tenje te obitelji stradalih branitelja.